odbora, kako smo zadovoljni. Zašto sad imamo? Pa evo, velika je čast dobiti jednoglasnu podršku, ali isto tako i velika odgovornost za u vrlo kratkom roku donijeti željno očekivane promjene u zdravstvenom sustavu. A ono, iskreno, prvenstveni interes nam je poboljšati zdravstveni sustav po mjeri naših pacijenata. Dakle, pacijent u Hrvatskoj zaslužuje kvalitetnu i dostupnu zdravstvenu zaštitu. Dogovarat ćemo se sa pružateljima zdravstvenog sustava da to bude po pristupačnoj cijeni, jer u konačnici odgovornost je velika da cijeli sustav bude financijski održiv i da nikad više se ne radi sanacija zdravstvenog sustava.